Po prvi puta u mandatu gradonačelnika Tomislava Roba grad Beli Manastir ide u zaduženje. Predsjednicu gradskog vijeća gradonačelnik je pojasnio kako nije riječ o minusu u gradskoj blagajni koja se dobro pa i odlično puni, već osiguravanju novca za nastavak kapitalnih projekata. Znači da je grad stabilnih financija, ne samo da se kreditno zadužujemo, ali da ne bi baš netko rekao da je to samo zbog nekakvog tekućeg, ja ću vam reći da je stanje računa danas grada Belog Manastira preko 17 milijuna kuna. Znači sadašnje gotovinsko stanje na žiro računu što vam mogu dostaviti u svakom trenu. Tako da sve objede bilo koga oko toga. Kreditno zaduženje će ići u svrhu sigurnog financiranja i završetka projekta gradskog stadiona. Gradonačelnik je istaknuo kako se ne želi dovesti u situaciju da u svibnju ili lipnju iduće godine grad ima problema oko plaćanja obveza vezanih uz ovaj projekt, što se pojedinim jedinicama lokalne samouprave znalo događati te dovodilo u pitanje kapitalne projekte. Dodaje kako to ne znači nužno da će zaduženje biti u ovom obimu. Ovo je odobrenje gradskog vijeća s kojim idemo na Vladu Republike Hrvatske i na odobrenje zaduživanja. To ne znači da moramo uzeti kredit u iznosu. Ovo je maksimalan iznos koji smo planirali, on može biti i puno manji. Upravo sam bio na sastanku sa županom Ivanom Anušićem i s obzirom da će i HNS, a i županija pomoći i izgradnju gradskog stadiona, mi ćemo sigurno pronaći još sredstava. U utorak je sastanak sa ministricom Tramišak. Dodatnih 2 milijuna kuna iz kreditnog zaduženja je planirano i za nove investicije i atrakcije na gradskim bazenima u Belom Manastiru. Gradonačelnik je istaknuo kako se radi o investicijama za povećanje kvalitete usluge na bazenima koji su već pokazali svoju isplativost te bi trebali privući još posjetitelja. Napomenut ću da su bazeni prihodili skoro milijun kuna u ovoj godini, da su plaćeni skoro svi troškovi osim nekih investicijskih i da ova dobra priča po meni se treba nastaviti. Ukoliko vijećnici prihvate ovakvu inicijativu, i to ne znači da moramo investirati ova sredstva, ona će biti pripremljena za nekakve nove buduće projekte, eventualno toboganskih sadržaja ili nečega drugoga. Znači direktno za ciljanu investiciju. Na sjednici gradskog vijeća izglasan je još jedan rebalans proračuna za ovu godinu koji je donio minimalne preinake, kao i proračun za 2022. godinu. On iznosi 95 milijuna i 200 tisuća kuna i obuhvaća dovršetak započetih projekata kao što su uređenje ulice Alojzija Stepinca, ali i nove kao što su Romski centar i solarni paneli na zgradama u vlasništvu grada.